obitelji iskrena sućut, a tebi, dragi naš Jozo, neka je najlakša zemlja. Tvoji kolege Bruna Bević i Nikola Ivošević. U ovo vrijeme ružno, u ovo vrijeme nužno, u ovo vrijeme, Sančo moj, mi ono krenusmo u ime ljubavi. Dragi Jozo, u tom i takvom vremenu mi krenusmo i putovasmo skupa u ime ljubavi. Dragi prijatelji, pošto vam vidjeli za oko, mislim da je ovo možda jedan od najtežih izlazaka na osim u životu. Ovih dana smo najviše puta čuli rečenicu mi smo obitelj. I mislim da je to točno. Bio si nježan prema svima, hipersenzibilan. Neki su tebi to prepoznali pa te tako i uzvraćali. Neki nažalost ne. A to te bolilo i razaralo. Zvuči kao mi da je tu. Ima 7 godina, čuj ti taj ton.